Plavi dan je projekt s kojim je Pomorska škola Bakar startala još prije 10 godina s ciljem zaštite prirodne baštine Mediterana, edukacije učenika te osvješćivanja svakog pojedinca u potrebi očuvanja prirodnih bogatstava, kulture i običaja i biološke raznolikosti Jadrana i Mediterana. Jedan dan stati i razmisliti o tome što nam more donosi sutra, kako je more danas, kako je sutra, što ljudska ruka radi ovom moru i kako to more treba očuvati. Jasno, u projekt su se aktivno uključili i učenici škole. U ovaj plavi dan se učlanjujemo na način da sudjelujemo u aktivnim radovima i radionicama u kojima saznajemo nešto više, nešto izvan same naše struke, znači saznajemo nešto o ekologiji mora, nešto što će nas povezivati tokom cijelog našeg života, a i opet more naše, more, živimo uz more, pa bio bi red da nešto više znamo o moru. Jedan od razloga pokretanja ove manifestacije je i činjenica da premalo jedemo plavu ribu. Anketa provedena u Pomorskoj školi pokazala je da svega 20% učenika jede plavu ribu. Ono što je jako važno kod plave ribe, mislim da bi trebali znati da je ona puna omega-3 masnim kiselinama. Treba biti umjeren u svemu, pa tako i u plavoj ribi. Znamo i sami da u velikim plavim ribama, znači, dolazi do jednostavno taloženja žive i trebalo bi, znači, pripaziti. Dakle, da je plavu ribu, no međutim ne pretjerivati u količinama, no međutim jednu srdelicu, jedan minčon ili ovakvu plavu ribu, mislim da je dobro imati na tanjuru. Međutim, u školi su istaknuli i da im je žao da se plavi dan nije proširio na sve škole, barem duž obale. Projekt je zaista lijepo zamišljen da naši mlađi ljudi, djeca koji za čas postanu odrasli ljudi, se upoznaju sa svim onim što je more, što nam ono daje. Ovo su ovdje budući pomorci koji moraju znati sačuvati to more. Ali također treba znati što nam to more daje. Kako je tema ovogodišnjeg plavog dana more i brodovi, na predavanju se govorilo i o balastnim vodama. Važno je stoga promatrati more kako bi se primijetile potencijalne prijetnje. Balastnim se vodama mogu donijeti neke strane vrste koje ne pripadaju u našem području i to kroz tankove teretnih brodova. Zašto je to bitno? Zbog toga što dolazak neke strane vrste u naše područje može ugroziti ravnotežu u našem ekosustavu i time doći do nekih promjena koje nam naravno nisu poželjne. Da li će to poremetiti hranidbeni ciklus, pa će neke od recimo nama bitnih komercijalnih vrsta možda biti potisnuta ili će se promijeniti baš bioraznolikost. Posebna su prijetnja balastne vode brodova što pristižu iz Amerike, no i onih iz Mediterana i iz luka suprotne strane Jadrana, zaključeno je.